način prenošenja informacija, titra i pulsa svijesti koji percepcija oblikuje kroz mentalne slike koje nam percepcija. Sam pokret u materiji je već na neki način ko život. Iz toga se stvara cijela svijest o poimanju stvarnosti i realnosti, koja nam u ovom slučaju pokazuje neki uhvaćeni trenutak, tehnologija pokušava. Čak i ako nismo sigurni da je uspjela uhvatiti ovu neku bit, kroz ritm se vidi da postoji neka konstantna promjena. Isto koji u cijeloj prirodi, neka promjena oblika i vremena. Konstantnoj promjeni stvori realnost.